Jeste, kanton Sarajevo je već danima zapravo žarište pandemije COVID-19. U protekla 24 sata registrirano je 598 novozaraženih osoba, a 15 osoba je preminulo. Klinički centri i Klinički centar Univerziteta u Sarajevu, ali tako isto i opća bolnica dr. Abdullah Nakaš, prepuni su. Trenutno ima oko 470 pacijenata u bolnicama. Između ostalog, građani su se danas žalili i na gužve u COVID ambulantama, konkretno Domu zdravlja u Vrazovoj. Zdravstveni radnici dakle apeliraju da je krajnje vrijeme da se prošire bolnički kapaciteti. Detaljnije u prilogu Tijane Kecman. Mjesta u Sarajevskom kliničkom centru više nema. Izolatorijumu pod Hrastovima je popunjena, puna je i stara hirurgija, poručuje za BHT1 Sabija Izetbegović, direktor kliničkog centra u Sarajevu. Strahuje da bi uskoro moglo da nestane kiseonika koji je u ovom trenutku od životne važnosti za brojne pacijente. Krizni štab kantona Sarajevo morao je predvidjeti ovu situaciju prema rastu broja zaraženih i oformiti dodatne izolatorije i prostore za oboljele. Apelujem na sve odgovorne da se odmah uključe u rješavanje problema smještaja novih oboljelih, kao i da obezbijede snabdijevanje KCUS-a potrebnim količinama kiseonika. Nema ohrabrujućih vijesti ni iz Sarajevske opšte bolnice. U posljednjih nekoliko dana kapacitete su proširivali 2 puta. Na liječenju je 145 pacijenata sa težom kliničkom slikom, a 10 je na intenzivno njezi. Ono što očekujemo od vlade kantona je da nam pomogne vezano za kadrove, nedostatak je medicinskih sestara i ljekara koji bi nam pomogli u ovom trenutku. Evo sada je u trijaži, u prijemu 10 novih bolesnika čeka za prijem. Tako da je stanje dosta kompleksno. Ima li kanton Sarajevo rješenje? Direktor Sarajevskog kliničkog centra tvrdi da se s pandemijom koronavirusa i sve većim prilivom pacijenata već dugo osoblje bori samostalno, te da nikakvu pomoć nisu dobili od kriznog štaba kantona Sarajevo. Ima primjedbu i na to što u kriznom štabu nema ljekara iz kliničkog centra. Svjesni su pogoršane epidemiološke situacije i u kantonalnoj vladi, kao i sve većeg broja građana kojima treba bolničko liječenje. Razmišljaju o proširenju kapaciteta, ali barem za sada bez konkretnih rješenja. Ići ćemo u tom pravcu da vidimo koje privatne ustanove mogu nam ponuditi krevete i da li njih ima. Ako ih nema, mi ćemo onda ići u formiranje novih kapaciteta, moguće u nekim postojećim objektima ili u dvoranama. Je li u ovih 10-tak dana došlo do promjene zbog velikog skoka broja zaraženih koronavirusom u kantonu Sarajevo, od nadležnih danas nismo saznali. Izolatorijum je prvobitno bio planiran na Građevinskom fakultetu u Sarajevu još prije godinu dana, kada je kanton imao drugu vladu, ali je ta priča na kraju propala. Slično je i sa studentskim domom u Bjelavama sa kapacitetom od 100 kreveta, koji je prvobitno služio kao karantin za osobe koje su se u Bosnu i Hercegovinu vratile iz inostranstva. U 2 najveće bolnice u Sarajevu trenutno je na bolničkom liječenju više od 460 ljudi. Velike gužve pred COVID ambulantama također su pokazatelj da će proširenje kapaciteta, nažalost, uskoro biti neophodno. Tanja, ovo je posljednja noć trodnevnog djelimičnog lockdowna. Ima li podataka koliko je ovo zatvaranje bilo uspješno? Jeste, ovo je još jedan dan lockdowna ovdje u kantonu Sarajevo i trebao bi trajati do sutra u 7 sati. Dakle, zabrana rada je bila i još uvijek je na snazi za sve ugostiteljske objekte i hotele. Dozvoljen je rad trgovinama prehrambenih proizvoda i apotekama, između ostalog. Dakle, mi smo kontaktirali i kantonalnu inspekcijsku upravu, gdje nam je potvrđeno da je inspekcijski nadzor bio učestaliji nego inače u ovom periodu i da nije evidentiran ni jedan slučaj da su ugostitelji ili hotelijeri prekršili ovu zabranu. Inspektori su pojačanim nadzorom kontrolisali i ostale subjekte poslovne, znači koji su imali dozvolu za rad, i evidentirali su tu neke prekršaje koji se odnose na kršenje epidemioloških naredbi i preporuka koje su donesene. Mi smo danas provjerili i pitali građane zapravo kako gledaju na lockdown. Evo, pa predlažem da poslušamo šta su nam rekli. neke uvedeno i treba da se uvede, da se malo smiri to jedno. Imaju uvijek opcije da se izađe na čist zrak, da se izađe na planine. Pretjerano mislim, zatvoriti grad zaista i mlade i sve nas. Ne bih poželjela ovo nikom. Ovi što se bore za ukidanje lockdowna nisu pravi. Trebaju otići da vide u bolnicama kako ljudi tamo prolaze. Evidentno je da koronavirus sve više zapravo uzima maha, te da se šire novi sojevi, da on mutira, a samim tim dakle imamo i sve veći broj zaraženih. Kako je objavljeno iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, sekvencioniranjem 6 reprezentativnih uzoraka utvrđeno je kod njih postojanje genoma britanskog soja ovoga virusa.